Načelnik je razmotrio izvješće i dostavlja gradskom vijeću na razmatranje i prihvaćanje. Obrazloženja da je gospodin Pero Čeman zapovjednik javne profesionalne vatrogasne postrojbe grada Osijeka i po potrebi pročelnik Siniša Gregoran. Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet nisu imali primjedbe. Trebali uvodno? Trebao će pročelnik ili će gospodin Čeman? Ne, odlučujete vi. Ok, jedan i drugi, može. Može gospodin Čeman prvo. Sve vas lijepo pozdravljam. Naime, u izvješću koje ste dobili, mogli ste vidjeti da smo veoma uspješno poslovali u 2018. godini. Naime, inicijalno stanje kod preuzimanja postrojbe bilo tako da je postrojba bila u minusu 1.200.000 kuna. Na kraju prošle godine mi smo bili pozitivni od 100.000 kuna u plusu. Preneseni manjak prihoda je bio 1.100.000 kuna, zatečeni na kraju godine smo završili godinu sa 240.000 kuna pozitivnog poslovanja. Radnici su podignute plaće 9%, materijalna prava su im isplaćena, broj intervencije smanjen 23% i nismo imali intervencije na objektima značajnijim za grad Osijek zadnje 2,5 godine. Ja sam veoma zadovoljan s tim. Ono što nastojimo još postići da nabavimo novu opremu, da obnovimo vozni park. Djelomično smo obnovili opremu u prošloj godini gdje smo oko 300.000 kuna uložili u novu opremu, zaštitnu opremu za vatrogasce. I to je ono što vam ja mogu reći. Ako imate neka pitanja, možete postaviti. Hvala zapovjedniku. Pročelnik, izvolite. Pa ja nemam zapravo što dodati ovome što je zapovjednik kazao. Dakle, to je izvješće koje dolazi tipsko njihovo. Oni tu prate svoje poslovanje i o tome su dužni izvijesti gradsko vijeće. A mi tijekom godine naravno surađujemo s njima iz nekog razloga. To kod nas u komunalno gospodarstvo, predno vatrogastvo. Ne znam da li je komunalna djelatnost, ali dobro, nije bitno. Uglavnom, to je to, ja nemam što dodati na zapovjednikovo izvješće, dakle on sam prati rad svoje postrojbe, organizira taj rad i podnosi izvješće vijeću. Sve u redu, hvala pročelniku, otvaram raspravu. Uvaženi vijećnik Vladimir Ham, izvolite. Dakle, poštovane kolegice i kolege, evo ja bih samo za početak potvrdio ovo što je zapovjednik rekao. Ono kada je gospodin Čeman preuzeo postrojbu, situacija je stvarno bila dramatična i tada smo, dakle, u gradskoj upravi pokušavali doista iznaći načina da se sve ono što je visilo kao Damoklov mač nad glavom, dakle, od tužbi djelatnika, od neisplaćenih potraživanja, nepoštivanja u stvari onoga što je zakonom bilo propisano da im se isplati. Tijekom ovih godina, evo vidimo osobito tijekom zadnje godine, je uspješno riješeno i doista se isplivalo u pozitivu. Na Odboru za financije, kada smo o svemu ovome raspravljali, dakle, meni je osobno interesantna bila činjenica smanjenog broja intervencija, no evo, doznali smo u principu da se tu radi o tome da su se i ljudi malo kroz, dakle, promidžbu i komunikaciju sa građanima malo educirali o tome što doista treba spadati u intervencije javne vatrogasne postrojbe, a što ne, pa se možda baš i ne skida svaka mačka s grane, kao što se činilo i ranije, i ono što ne spada u one intervencije gdje je ugrožen život i imovina, ovi se doista i naplaćuje, i to pohvaljujemo, dakle, da i u komunikaciji sa okolnim općinama na čijem području isto tako javna vatrogasna postrojba djeluje, ukoliko za to postoji potreba i dobrovoljna vatrogasna društva na tom području nisu u stanju to realizirati, da su postignuti dogovori sa općinama da se
dakle, potpišu ugovori sa javnom vatrogasnom postrojbom da se isto tako obešteti onaj dio koji je, dakle, utrošen na takve intervencije, a koje nisu na području grada Osijeka iz čijeg proračuna se javna vatrogasna postrojba finansira. Dakle, zapovjedniče, čestitamo na ovome učinjenom i evo, nadamo se da će takav trend ostati i dalje. Hvala vijećnik, uvaženi vijećnik Željko Kovačević. Poštovane dame i gospodo, kolegice i kolege, evo, rad javne vatrogasne postrojbe je jedna od najbitnijih institucija, pitanje je praktično nacionalne sigurnosti i evo, interes je značajan. Evo, znamo da je bilo problema, nešto je spomenuo i gospodin Ham, bilo je problema oko narušenih međuljudskih odnosa, koliko ja imam informacije, bilo je nekih problema sa aspekta radnog prava, prekovremeni sati, koje šta se tamo dalo čuti. A sve ove pitanje upućujemo gospodinu, ispričavam se, zaboravio sam ovaj, znači, zanima me da li javna vatrogasna postrojba u Osijeku ima dovoljan broj vatrogasaca ovaj, u skladu sa zakonom. Zanima me kako stojimo sa testiranjem opreme, da li je sva oprema testirana isto u skladu sa zakonom i da li je općenito sigurnost ovaj, i znači građana i svih javnih života i zdravlja ljudi ugrožena zbog eventualnog neispunjavanja ovih obveza. Vesele me trendovi, znate. Mislim, ako budemo protiv ono, a nekad jesmo za, nekad protiv, kad smatramo da je nešto goruće, ovaj, zadovoljni smo ako je situacija bolja u odnosu na ono što je zatečeno. Zadovoljni smo ako situacija, ako vidimo pomak. Međutim, postoje jasni standardi, postoje zakonske obveze, evo, i mi o tome kao gradsko vijeće moramo svakako voditi računa. Hvala lijepo. Hvala vijećniku. Zapovjednik će dati odgovor, izvolite. Što se tiče sigurnosti građana grada Osijeka, ja sam govorio ovdje da smo imali veoma ozbiljne nadzore, nadzore rada koji su izvršeni po anonimnim prijavama vezano za javnu profesionalnu vatrogasnu postrojbu. Dva stručna nadzora smo imali krajem prošle godine. Jedan je od ravnatelja Državne uprave zaštite i spašavanja gospodina Lozančića, a drugi je nadzor bio od glavnog vatrogasnog zapovjednika koji je osobno poslao svog zamjenika. U jednom i u drugom nadzoru nisu utvrđene nikakve nepravilnosti što se tiče postrojbe. Što se tiče broja djelatnika i operativne spremnosti postrojbe, postrojba je sprema djelovati, građani grada Osijeka su sigurni u to. To pokazuju i rezultati broja intervencija i situacije na terenu. A što se tiče broja djelatnika, u tijeku je odluka upravnog vijeća o raspisivanju natječaja gdje će se primiti novih 10 ljudi koje ćemo zaposliti i raspisati natječaj i zaposliti. Trebamo obratiti pozornost da to budu ljudi koji su spremni i fizički i psihički, jer na njima je odgovornost za ove građane narednih 30 godina. Eto je ono, ako trebate neko pitanje, recite. Hvala zapovjedniče, možete vi sjesti. Hvala. Ima li još pitanja, komentara, rasprave? Nema. Hvala vam, zaključujem raspravu. Stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća o radu javne profesionalne vatrogasne postrojbe grada Osijeka za 2018. godinu. Tko je za? Molim vas samo ruke da izbrojimo, nije jednoglasno pa... Tko je protiv? Ima li suzdržanih? Znači, ako smo dobro izbrali, konstatiram da je izvješće prihvaćeno sa 22 glasa za, 6 protiv i 1 suzdržan. Prelazimo na točku 16 dnevnog reda. Izvješće o izvršenju programa prioriteta za održavanje i poboljšanje komunalne infrastrukture mjesnih odbora.